Pomozite mi, mama. Iz davnina to je priča, djeva divna pječanga. Krasnog momka zvanog Hoji voljela. Zapravo? O da, magičan napitak uze, tako posta besmrtna. Pa odleti bez svog voljenog, čeka ga od tad, mjesec joj je do. I još uvijek živi tamo, na mjesecu. I samo joj zec od žada pravi društvo. Zašto? Zato što je Hoji umro na zemlji. I kad plače, suze joj postaju zvijezdana prašina. Žudi čezne da se vrati on, vjerno čeka sad, mjesec joj je do. Još u za uvijek.